Dobar vam večer. Jučer nas je iznenadila vijest. Jučer, da. Da je u nedjelju hakiran jedan od osječkih fakulteta. Dobili su onog ransomware, onaj virus koji blokira rad računala i ne možete se koristiti računalom uopće. Računala su kriptirana posebnim kompleksnim šiframa koje se jako teško probijaju. Jučer smo se mi novinari zanimali koji je to fakultet nastradao i koliko. I saznali da je u pitanju građevinski fakultet, međutim, odmah smo saznali da šteta nije velika, da su zaražena ili blokirana samo valjda dva računala i jedan server, da su dva računala uspjeli osloboditi te kriptirane, te kriptaže ili te šifre, a jedan da su jednostavno resetirali. Na sreću imali su snimljene sve materijale, dakle backup po hrvatski, što se kaže, jeli, su imali napravljen, tako da šteta nije velika. Danas sam pitao kolika je otprilike naknada što takvi kriminalci međunarodnog kalibra, obično to rade iz raznih država, traže, pa su mi u policiji rekli da je to između 5 i 500 tisuća eura. Kad ocjene da je cijena u stvari ovisi o financijskoj moći onoga čija su računala blokirali, a ovaj fakultet ne bi prošao bar ispod 10.000 eura recimo, ali eto, nisu ništa platili kako policija i savjetuje. Budući da ima još dosta zanimljivih tema, što oko otvaranja novih studija na ovom sveučilištu osječkom, što oko izgradnje gradske i sveučilišne knjižnice koja je dovedena do oblika građevinskog kostura i tako stoji već nekoliko godina. Naravno i oko sumnjivih doktorata na Ekonomskom fakultetu u Osijeku, bila je to dobra prilika za poziv rektoru sveučilišta Josipa Jure Strossmayera u Osijeku, Vladi Gubercu, kojeg evo i pozdravljamo u studiju. Rektore, dobrodošli. Hvala lijepa, dobro večer. Jeste se zabrinuli kad ste čuli za ovu blokadu računala na građevini? Ne. Mi kao sveučilište i sve sastavnice sveučilišta redovno radimo backup podataka, koji god, financijskih i onih drugih. A pored toga, godinama sve naše sastavnice imaju i antivirusne programe koji trebaju štititi sve naše sastavnice od takvog napada. Tu i Ministarstvo znanosti svake godine sudjeluje u tim troškovima. Tako da nismo baš ni mislili da je nekakva šteta napravljena, ali u svakom slučaju uvijek nas to iznenadi, bez obzira koliko ulažemo u te zaštitne softvere, antivirusne softvere, tu uvijek se dogodi ovakva situacija. Mi smo isto bili ovdje zaraženi prije par godina. To je teško otkriti kako je virus dospio, ali sumnjali smo u nekakav stik koji je neko zaposlenika donio i presnimavao nekakve materijale sa tog stika na naše računala i vjerojatno je preko tog stika dospio taj virus u sustav. Na sreću, tehničar u režiji je to prepoznao na vrijeme i brzo isključio računala. Kad je vidio da se to nešto pojavljuje neobično, posumnjao je odmah u virus, isključio i izgubili smo iz arhive sve sa prvim slovom A i nešto sa slovom B, a ostalo nam je bilo sačuvano i naravno nismo platili. Ali jedan moj kolega je recimo isto tako bio prije 8-10 godina. Njemu su tražili valjda 2.500 eura za dekriptiranje. Nije im platio, pokušao je to kod nekih stručnjaka razbiti tu šifru, ali nije uspio. I propali su mu neki materijali, neki dio arhive i tako, ali eto, iz principa nije platio. Dakle, očito nije u pitanju bilo nešto od čeg neki žive, ali čujem da su neki platili 2 milijuna dolara, recimo, neke moćne korporacije koje nisu imale kopije, sačuvane kopije i posao im ovisi onome što im je blokirano. I to je posao, čitam u novinama, koji vrijedi milijarde dolara. Mislim, to je kriminal koji vrijedi milijarde dolara.
godišnje. I navodno samo 20% tvrtki iz drugog dijela prošle godine je reklo da nisu imali problema s tim virusima. 80% je imalo problema. Tako da je čudo da vi već i ranije niste bili zaraženi. Pa dakle, mi osim tih antivirusnih softvera imamo i, tako ih zovemo, bar karnet administratore. Imamo svoje zaposlenike koji se bave upravo tim poslovima i koji paze na to, koji periodično i podižu nove programe antivirusne zaštite. Pa evo, možda i to jedan od razloga zašto toga nije bilo i prije. Mislim da ipak ulažemo dovoljno u tu zaštitu, ali događa se, ne? Kao da. I sa A1 mrežom, tako i... Kaže mi dekan Varevac da im je virus došao u nedjelju u 4 sata ujutro, da su ta tri računala jedina bila upaljena i zbog tog su bila zaražena, a ostali se više nisu ni palili. Čim se skužilo da je virus došao, ostala računala nisu palili i nije prešao ni na jedno drugo, tako da neku štetu možda na projektima nekima na kojima se dnevno rade neke novosti, da. Pa onda tu možda možete pretrpiti nekakvu štetu. Jer svaki fakultet ih ima poprilično. Da, na svu sreću, evo tako je prošlo kako je i još jedna škola, ne? Da, a čudi se Varevac da što je to tako odjeknulo u javnosti, da je to policija odmah prijavila medijima, jel? Ali on je policiji morao prijaviti zbog eventualne štete, ali evo, policija je naša vrlo otvorena pa transparentna, što bi se reklo, pa odmah obavijesti nas novinare o tim stvarima. Da. Dobro, znači, ne plašite se od budućih problema. Ne, mislim da je sustav dovoljno zaštićen, da tu, pogotovo što pohranjujemo podatke, na sigurno da tu ne smije biti problem. Dobro. Ajmo, gradska i sveučilišna knjižnica, spomenuo sam to u... Može. U uvodu, prolazimo ulicom, je li to Cara Hadrijana ili kako se zove, pa gledamo u kampusu taj kostur koji se nikako ne puni već nekoliko godina. Zašto to ide tako sporo? Gdje je zapelo? Dakle, kostur se ne puni zato što je započet. Njegova izgradnja je započeta, nisu osigurane investicije do kraja. Obično treba osigurati investiciju do kraja, pa onda gradimo kuću do krova, ne. Dok je bilo novaca, građevina je išla, došlo se do tog stadija i uloženo je ono što vidimo 30 milijuna kuna. To su dvije podzemne etaže, da ne duljem. Više novaca iz državnog proračuna, iz kredita, mi to zovemo kredit ministarstva, ali to nije kredit sveučilišta. Sveučilište ne vraća nikakve novce, dobilo je to za izgradnju. Kredit naravno vraća država od banaka od kojih je uzela novce. I nismo dalje, kako ni bilo novaca, mogli dalje ni graditi GISKO, odnosno SKIMKO, sveučilišnu knjižnicu i multimedijalni centar. Onda smo pokušali na EU fondove, kada smo došli kao nova uprava na sveučilištu, međutim, EU fondovi favoriziraju izgradnju zgrada koje pokrivaju STEM područje. Knjižnica to nije. Onda smo se odlučili na reprojektiranje knjižnice, pa će unutar te knjižnice biti i znanstveno-istraživački centri prvenstveno vezani za primijenjenu matematiku i za elektrotehniku. I imamo sada načina kako osigurati još 120 milijuna kuna koliko je potrebno da se investicija završi. Onda smo u razgovoru sa gradonačelnikom Radićem, odnosno mogu ipak biti iskren da je on pitao nas što planiramo sa tom knjižnicom, jer i on u gradu ima nedostatak tog prostora za gradsku knjižnicu. Mm-hmm. Trenutno smo u zajedničkom prostoru koji je vlasništvo rektorata, ali je neadekvatan, mali je. I došli do ideje da ipak gradimo gradsku i sveučilišnu knjižnicu unutar kampusa, gdje bi onda i grad participirao, kao i sveučilište, s tim da bi vrlo jednostavnom poslovnom logikom se vodili. Kada zgrada bude gotova, nekad je lakše zgradu napraviti, a puno je teže održavati. Recimo primjer ovih velikih centara, sportskih arena koje su izgrađene po Hrvatskoj. Dakle, hladni pogon. Onda bi, kada zgrada bude gotova, i režijske troškove dijelili na način koliko djelatnika grada sudjeluje, odnosno radi u knjižnici,
u odnosu na djelatnike rektorat, tako će biti podijeljeni troškovi proporcionalno broju djelatnika. Tako da smo evo, zajedno sa gradom odlučili da tu investiciju zajedno privedemo kraju na zadovoljstvo kako grada, tako i sveučilišta. Da. Neki dan je bila sjednica saborskog odbora za obrazovanje, znanost i kulturu. Saborska zastupnica stranke Centar Marijana Puljak je rekla da su zvali vas i dekana Ekonomskog fakulteta, jer je ona otvorila pitanje doktorata na Ekonomskom fakultetu, posebno onog koje je bilo na provjeri povjerenstva, Vice Mihanovića. Nju to zanima i kaže da se niste pojavili ni vi ni dekan Ekonomskog fakulteta na sjednici tog saborskog odbora. Prethodno je ukazivala na problem da se ni rektor Zagrebačkog sveučilišta Boras nije pojavio kad je bio pozvan. Je li to bojkot rada tog odbora ili su u pitanju neke druge stvari? Ja se osobno na sjednicu saborskog odbora nisam priključio iz vrlo jednostavnog razloga. Saborski odbor ne može raspravljati o doktoratu u slučaju Vice Mihanovića ili bilo kojeg drugog doktoranta koji je doktorirao u Osijeku ili na nekom drugom hrvatskom sveučilištu, jer to nije u njihovoj nadležnosti, njihovoj ingerenciji. Saborski odbor može imati temu doktorskih studija, kvalitete doktorskih studija u Hrvatskoj, načina poboljšavanja tih studija ili slične teme, ali ne može raspravljati o konkretnoj disertaciji koja ima svoj naslov, koja ima ime i prezime doktoranta koji je obranio. Dakle, ja ne znam zašto se nisu javili drugi rektori. Od 9 rektora koji su trenutno na hrvatskim sveučilištima, jedan je bio online priključen, on je ništa rekao. Rektorica Vican iz Zadra, inače članica tog saborskog odbora. Ja ostale rektore nisam kontaktirao, a ja se nisam javio iz ovog razloga. Je li to na neki način omalovažavanje onda Sabora i njegovog odbora da vi prosuđujete je li tema primjerena ili ne, ili bi možda s druge strane bilo mogli ste postupiti i tako da dođete i da to kažete na lice mjesta, da ne smatrate to temom kojom bi se taj saborski odbor trebao baviti, ali biste onda izrazili poštovanje prema tom odboru jer biste odgovorili pozitivno na njihov poziv. Ovako ste ga ignorirali. Sad ću ja okrenuti pilu naopako. To je nepoštovanje saborskog odbora prema rektorskom zboru. Dakle, saborski odbor se miješa u poslove rektorskog zbora u autonomiju sveučilišta koja je zagarantirana Ustavom Republike Hrvatske. Ne dolazi u obzir, evo, uzet ćemo primjer ministra, mislim da je bila ministrica u njemačkoj vladi, kada se pojavio problem njenog doktorata, navodno plagiranog doktorata. Vlada je zatražila mišljenje sveučilišta gdje je obranila doktorat. Nije se moglo dogoditi da se o tom doktoratu raspravlja u parlamentu, da se raspravlja u odborima koji su pri parlamentu, nego se čekalo mišljenje sveučilišta. Kada je došlo pravorijek sveučilišta, nije nitko postavljao pitanje je li to pošteno ili nepošteno. Mislite da je to politizacija možda nekakvih akademskih tema radi političkih interesa onih koji ih pokreću? Ja ne znam je li to politizacija u smislu, jer je u ovom konkretnom slučaju doktorant visoko pozicionirani član HDZ-a grada Splita. Za nas su oni svi isti. Mi ne gledamo tko ima kakvu iskaznicu. Senat sveučilišta imenuje, kako je to propisano pravilnikom u poslijediplomskim studijama, povjerenstvo, kompetentne ljude koji su sveučilišni profesor iz područja društvenih znanosti polja ekonomija, i ono što oni predlože Senatu, u pravilu Senat prihvaća. Senat Osječkog sveučilišta ima 26 članova, 5 studenata, a mi ostali koji tamo sjedimo kao članovi smo po vokaciji, po zanimanju vrlo različiti. To su inženjeri agronomije, prehrambene tehnologije, inženjeri elektrotehnike, građevine, tamo su umjetnici, liječnici, pedagozi, filozofi, glumci, režiseri. Dakle, mi priznajemo da nismo kompetentni u ovom slučaju odlučivati da li ovakva disertacija iz polja ekonomije je
plagijat ili nije, ali zato postoje propisane norme ponašanja, odnosno pravilnici i poslovnici, gdje Senat sveučilišta imenuje, upravo kao što sam rekao, 5 eksperata iz polja ekonomije i na temelju toga što oni donesu svoje mišljenje, na temelju toga dakle Senat donosi konačno svoju odluku. Da. Ali niste to htjeli tamo otići objasniti? Ne, jer smatramo, dakle, još jednom ponavljam, da saborski odbor se ne smije miješati u autonomiju sveučilišta, kao što se, moram to naglasiti, kod donošenja ove odluke, konkretno kod ovog doktorata, nije se usudio nitko miješati iz politike. Nijedna politička stranka, niti jedan čelnik političke stranke. A provlači se kroz medije da smo imali političke pritiske. Ni slučajno. Jer iole ozbiljan političar se ne usudi i neće se miješati u ovakve stvari. Da, s obzirom da niste bili na tom saborskom odboru, gospođa Puljak, zastupnica Puljak, je objavila pitanja koja vam je željela postaviti, pa evo prilike da na njih odgovorite. Kako ste u dnevni red Senata mogli uvrstiti odluku o pokretanju procesa ispravka doktorata 4 godine nakon što je obranjen na vašem sveučilištu i tako bacili mrlju na cijelo svoje sveučilište? Prvo pitanje. Dakle, gospođa Puljak blagorečno nije u pravu. A zašto nije u pravu, u narednih par minuta ću i pokazati, budući da je Osječko sveučilište prozvano ili, da kažem ovako, stavljeno na stup srama, da radi nešto što nigdje u svijetu se ne radi u akademskim krugovima, što je nepojmljivo za akademske krugove, i da ispravak ili ispravci disertacije koja je već javno obranjena nisu praksa nigdje ni u jednom kutu kugle zemaljske. To je dio, dakle, drugog pitanja. Dobro. Ali dobro. Ok. Dakle, evo samo nekoliko primjera. ETH sveučilište u Cirihu. Ne znam koliko kamera može to zoomirati, ali nije bitno. Dakle, mi ćemo odmah da kažem vrlo brzo izići u medijima s priopćenjem i sa svim linkovima gdje svatko može vidjeti o čemu se radi i otvoriti sve priloge koje ja sad imam ovdje isprintane, odnosno samo neke. Zašto je bitno ovo sveučilište? Mislim, na njih još. Ovo je staro, dakle, švicarsko sveučilište koje je poznato i po tome što je dalo 21 Nobelovca. Dakle, to je zaista rijetkost. Od tih 21 Nobelovca poznati su Albert Einstein, Vladimir Prelog, Lavoslav Ružička i tako dalje. Na tom Einsteinovom sveučilištu, ajde da ga zovemo tako, dakle, rade se ispravke već objavljenih disertacija putem takozvanog jednog mehanizma ispravaka koji se kao poseban dokument tiska u PDF formatu. Takav jedan primjer, jedan svježi primjer, je disertacija koja je obranjena 2019. A ispravak koji se zove korigendum, znači od latinske riječi slobodan prijevod, dakle korekcije ili ispravak, u korigendumu se tiskaju kao PDF dokumentu svi propusti, sve gramatičke greške, tipfeleri, ali i teže greške, evo tu navedene, u vidu, ne znam, matematičkih formula koje su krivo napisane, dobiveni su krivi rezultati i tako dalje. Ovako to izgleda na nekoliko stranica, konkretno... Ima neki rok za ispravak tih stvari, ovo je bilo 4 godine? Ne. Nakon... Ne, sveučilište nije navelo rok kada i do kada se mora napraviti ispravak teze. Dolje se potpisao doktorant 2 godine kasnije koji je napravio te ispravke. Evo još jedan primjer s istog sveučilišta, Einsteinovog sveučilišta. Tu je naslov teze, a ovo su sve korekcije koje su navedene u korigendumu. Pogledajte. Pa ima skoro kao kod Vice Mihanovića. Ja mislim da ima više. Vidjet ćemo kad budu ispravke napravljene. Da naglasim, dakle,
ove disertacije nisu oduzete. One su zadržane u repozitoriju i njima su dakle ovakovi korigendumi u obliku PDF formata pridodani dakle u disertaciju. Javnost je krivo shvatila, odnosno krivo im je prenešena odluka Senata, da će se doktorat Vice Mihanovića potrgati, on je već uvezan, tvrdo uvezan, potrgati i raditi novi sa svim novim stranicama, novim ispravkama. Ne. On ostaje u repozitoriju pohranjen takav kakav je. On je takav obranjen. I sa svim vrlinama i sa svim manama. Ali, koristeći upravo ono što rade, ovo su sve renomirana svjetska sveučilišta, vidjet ćemo još neke primjere, tako isto je i povjerenstvo, peteročlano povjerenstvo, predložilo Senatu da se naprave korekcije, lekture, ispravci svih onih grešaka ili rečenice koja nema ni glavu ni rep, da se gramatički dovede u pravo stanje. Sveučilište Heidelberg osnovano 1386. doktorska teza, korigendum gdje piše da u sljedećem paragrafu koji je na 15. stranici nalaze se lažni znanstveni navodi. Cijeli paragraf je krivo naveden u tumačenju rezultata, a onda je dolje naveden paragraf kako treba izgledati i tablica koja, dakle, radi se o rezultatima istraživanja. Dakle, to nisu više gramatičke pogreške, to su ozbiljne pogreške. Ne? Isto sveučilište, dakle, Heidelberg, tema disertacije i pogledajte kako izgleda ovaj korigendum. Dakle, to nisu samo gramatičke greške. Treba uzeti naočal, ali dobro, nije potrebno. Dobro, ima primjere, očito. Mnogo grešaka u metodici, u rezultatima istraživanja i u prezentaciji rezultata. Kakav je vaš osobni odnos prema doktorskoj disertaciji Vice Mihanovića? Dopustite mi još minutu. Sveučilište je u Engleskoj, Halmstad University. Pogledajte kako izgledaju ispravke na doktoratu koji je javno obranjen. Pogledajte. Nakon koliko vremena imate taj podatak? Koliko je prošlo od obrane do ovih ispravaka? Godina dana. Sveučilište Bristol, Engleska. Evo, brzo ćemo biti pri kraju. Note korigendum. Datum kada je tiskan, veličina korigenduma, dakle, prilog tome. Sveučilište u Amsterdamu, pogledajte, cijele tablice su bile izostavljene iz rezultata istraživanja. Mogli smo isprintati puno još toga, samo dio sam donio. Samo ću spomenuti, to je bilo uglavnom po Europi, spomenuti Ameriku, MIT je vrhunsko svjetsko sveučilište. Po većini znanstvenika možda sigurno u prvih 10, a po nekima top-topova broj 1. MIT isto tako dozvoljava ispravke, a ne kroz korigendum, nego errata sheets. Dakle, popis listova ili tablica sa greškama. I kandidat, doktorant ili diplomant može ispuniti čak 11 stranica tih grešaka i priložiti u doktorat koji je već obranjen na taj način. Ili recimo Pennsylvania State University u Americi i tako dalje. Dakle, evidentno je da je to praksa koja se radi na vrhunskim svjetskim sveučilištima. Jer ništa nije sveto pismo, nego je samo sveto pismo Biblija. Jedno je jedino. Sveto pismo se ne mijenja. A sve drugo je podložno promjenama. I u povijesti i u ljudske civilizacije su bili vrhunski doktorati obranjeni od vrhunskih znanstvenika. Pa se nakon 10, 15 ili 20 godina ustanovilo da su teze krive. Apsorbirali ste u svom odgovoru i ova sljedeća dva pitanja zastupnice Marijane Puljak, koja se nadovezuju na prvo. Dakle, ne mislite da je Osječkom sveučilištu napravljena šteta ovime što je Mihanovićom doktoratu očuvan taj status? Osječkom sveučilištu je napravljena šteta kroz napise u medijima da smo jedino sveučilište na svijetu koje radi protuzakonito. Da radimo ono što nitko ne radi i osjećamo se kao da smo na stupu srama. Mi ne tražimo isprike ni od koga. Nećemo ih ni dobiti. Jel mislite da će nama neko se ispričati? Ne. I ne trebaju nam isprike. Tražimo samo da nam se omogući normalan rad,
da radimo ono što nam je po zakonu o znanosti i visokom obrazovanju obvezujuće, zašto smo i plaćeni, i da nam se ne miješaju u posao, da kažem, onako ovako, laički u akademske slobode. Autonomija sveučilišta je zagarantirana Ustavom. Kažem da to političari imaju na umu i ne miješaju se ove naše odluke. Da, vjerujem da gospođa Puljak ima što komentirati na ove vaše odgovore, pa je pozdravljam na telefonskoj vezi. Dobro večer, gospođo Puljak. Dobro večer, pozdrav vama i vašem gostu. Evo, malo ranije smo vas zvali da čujete ove odgovore gospodina rektora, pa eto, što imate reći na ovo, čuli ste? Pa prvo, meni je žao što se gospodin rektor nije usudio pojaviti pred saborskim nadležnim odborom, dakle Odborom za znanost, obrazovanje i kulturu. Sabor je najviše predstavničko tijelo u ovoj državi i saborski odbor, bez obzira što on kaže, dakle nema se pravo da kako miješati u autonomiju sveučilišta, ali svakako ima pravo kad o jednom sveučilištu, jednom od četiri naša najveća sveučilišta, u javnosti se na ovaj način piše i nanešena mu je zaista velika šteta, reputacijska šteta, ima pravo o tome razgovarati, provjeriti sa upravom sveučilišta jesu li svjesni te situacije i što rade da se ta situacija sanira. Dakle, u interesu nam je, nije nam u interesu da se ovom sveučilištu na ovaj način piše. Po medijima nanosi se šteta ne samo bivšim studentima, nego i budućim studentima koji će možda upravo radi ove situacije onda zaobilaziti ovo sveučilište i neće ga upisivati. Dakle, sam povod nije bio jedan doktorat i slučaj jednog doktorata, već i više drugih slučajeva zapravo koji su dovodili u pitanje kvalitetu cijelog sveučilišta, ne samo jednog doktorskog studija, nego cijelog sveučilišta. Mene evo zanima, rektor je kazao da se i po drugim sveučilištima ima slučajeva naknadne izmjene doktorata. Ovdje, koliko sam čula, govorio je o, ne znam, tipfelerima, o nekakvim ispravkama naknadnim i tako dalje, možda i krivo prepisanoj formuli, ali ono što je i samo povjerenstvo utvrdilo za ovaj konkretni doktorat, dakle i cijeli doktorat možete naći već i čitavoga u medijima, dakle, nevjerojatno je da na ovaj način pravda sve ono što je tamo napisano i teorijske paradigme i ne znam što loši Google Translate prijevodi. Sama činjenica da je dekan ekonomskog fakulteta, nedavno je dakle izašao pre neki dan u medije, ispričao se svim alumnima toga fakulteta i zapravo ukinuo taj doktorski studij, a sama mentorica je pod stegovnim postupkom, jer po njegovim riječima, dakle ovo prenosim riječi, nije moja ocjena, niti ne možete sada optužiti da se miješam u nekakvu autonomiju, već sam dekan kaže da ovaj konkretni doktorat, dakle, nije smio doći uopće na proces, u fazu obrane doktorata. Dakle, to su riječi, evo mogu i naći sad ovdje, citiram u intervju dekana Ekonomskog fakulteta. Da, čitali dakle, smo to. Dakle, samo da odgovorim uvaženom rektoru, dakle, nije ukaljan ugled sveučilišta, znate ono, nemojte ubiti glasnika. Nije glasnik kriv što je ukaljano ime sveučilišta, nego oni koji su otkrili da se ovakve stvari događaju na sveučilištu. I zaista je bilo u interesu i vašem da dođete pred odbor i kažete na odboru, dakle za znanost, da kažete javnosti što poduzimate, dakle da Osječko sveučilište vrati natrag
dakle da skine ovu mrlju sa svog imena, jer je ovo zaista nije na čast nikome. Dakle, ovo ne ide ni na čast svim onim izvrsnim mladim znanstvenicima koji rade na tom sveučilištu, svim onim radnicima na tom sveučilištu, svim onim vrijednim ljudima koji su zaista se mučili, radili, doktorirali i vrijedno ulagali svoje vrijeme. Dakle, ovo njima nije na čast i u njihovom je interesu da se mrlja sa Osječkog sveučilišta skine. Jer danas je trenutno stanje da je Osječko sveučilište postalo ono predmet, ne znam, kreiranja memova i satiričkih stranica po društvenim mrežama. Je li to opravdano ili ne? Ostanite nam na vezi još, imat ćete još što za reći, a evo da pustimo rektoru Gubercu da odgovori na ovih nekoliko teza. Pa evo, pokušat ću biti što brži, nešto sam pribilježio. Dakle, da se nisam usudio doći, ispada da gotovo nijedan rektor iz Hrvatske se nije usudio priključiti na tu sjednicu. Ne znam koga bismo se mi bojali. Saborskog odbora? Saborski odbor je u ovom slučaju prešao preko svojih ovlasti, miješajući se u autonomiju. Vi na sjednici ste, čini mi se, više pričali o Osječkom sveučilištu, sporom doktoratu, nego općenito o stanju doktorskih studija u Hrvatskoj. Dakle, ipak je tema koja je bila predložena kao tema sjednice pogažena. Dekan Ekonomskog fakulteta studij nije ukinuo doktorski studij. Doktorski studij na ekonomije na moratoriju, odnosno do daljnjega zabranjeni su upisi. Mediji su to prenijeli da je studij ukinut. Ne da je Bože da je ukinut još zbog Vice Mihanovića. To možete provjeriti. A isto tako je dekan ekonomije u tom intervju ovako precizirao postupak. Kada doktorant napiše doktorat, predaje ga na fakultet, mentor pregledava doktorat. Jer mentor i doktorant su u stvari dvije ključne osobe koje su na neki način suodgovorne za disertaciju. Nakon što mentor pregleda doktorat i potpiše da je to, doktorat ide članovima povjerenstva. To je rekao dekan ekonomije. A onda članovi povjerenstva pregledaju doktorat i daju svoje potpise. Jesu li članovi povjerenstva pregledali doktorat pa ga potpisali? Ili su povjerovali mentoru da je doktorat ok pa su potpisali? Ovo drugo pitanje. To ja ne znam, to trebate pitati članove povjerenstva. A sad su mirovini i ne odgovaraju nikome. To je cijela istina. A još jednom, vraćam se na sve ove primjere na vrhunskim svjetskim sveučilištima koji to rade već desetljećima. Zašto se Osijeku to osporava? Zašto smo mi crna ovca? A tolike su, vidjet ćete kada to dobijete, te linkove koje ćemo medijima poslati, tolike su te ispravke, da li u korigendumu, da li u errata šicu, da je to zaista za ne povjerovati, da nisu oduzeti. Ali su te ispravke ubačene kao podlistak u doktorate koji su već obranjeni. Tako će biti i s ovim doktoratom. On se ne trga, on ostaje tako kakav je, ali će imati tiskane u PDF formatu ispravke. I to je sva priča. Za nas je taj predmet ad acta. Dakle, gotov. Izvolite, gospođo Puljak. Evo, ako mogu odgovoriti, dakle, još jedan put kažem, nismo se miješali u autonomiju sveučilišta, a to jeste li se usudili ili jel se bojite odbora, evo zaista ja ne znam, ali ste se trebali pojaviti na ovoj sjednici i žao mi je što niste. Usput rečeno, inicijativu za sazivanje ove tematske sjednice sam podnijela ja uz potpise trećine članova odbora, no tema te sjednice je trebala zaista biti samo Osječko sveučilište. Jer je Osječko sveučilište trenutno na stupu srama, zaista na stupu srama cijele Hrvatske. Mislim, meni je žao, ali to je takva situacija. Kasnije je naravno predsjednica odbora da razblaži situaciju, da na neki način razvodni cijelu raspravu, je to preformulirala u temu problema sa doktorskim studijima na svim sveučilištima. Dakle, želeći spriječiti da zapravo da se fokusiramo na temu. Mi smo nedavno imali i tematsku sjednicu o stanju na Zagrebačkom sveučilištu.
Dakle, toliko o tome da odbor za znanost nije nadležan i ne smije o tome raspravljati. Mi smo odbor za znanost, saborski odbor za znanost, odbor jednog zakonodavnog, najvišeg zakonodavnog dijela u državi i ne možete nam govoriti da to nije naš posao, da o tome raspravljamo. Ne kažemo da se miješamo u ikakvu autonomiju, vi imate puno autonomije odlučiti što hoćete, ali rejting najvećeg, jednog od najvećih sveučilišta u Hrvatskoj je posao za raspraviti na ovom tijelu. Imamo odgovor. Gospođo Puljak. Još jednu stvar samo da napomenem. Ponovno govorite, sva sveučilišta rade ove ispravke na ovaj način. Ja ću vam opet odgovoriti. Razina ispravaka u ovome doktoratu, u kojem rečenice tipa teorijska paradigma trajnog rasta propusnosti i slično, i ne znam, ogromna plovila odoljevaju umjetnosti i ne znam šta, dakle, pa vi imate cijeli doktorat zapravo prepisati ponovo. Nije niko ni rekao da ćete ga iskidati i ponovo sastaviti, nego ta količina ispravaka u tom vašem dodatku, to je neki izum koji će se patentirati, to je kao aneks doktorata 4 godine nakon obrane. Dakle, to sam uvjerena, evo, možete u toj razini tražiti po svim sveučilištima, nećete to naći. Imam pitanje za gospođu Puljak. Rekli ste u zadnjim izjavama u medijima, upravo nakon ove sjednice saborskog odbora, oko teme saborskog odbora, da ćete, ukoliko vas neko uvjeri da bilo gdje u svijetu nešto tako postoji, da ćete svoj zahtjev povući za tematskom sjednicom. Je li to istina? Da, to sam rekla. Zašto onda niste povukli taj svoj zahtjev za tematsku sjednicu? Na toj sjednici me nitko uvjerio u to nije. Evo, sad sam to čula od vas, ja i dalje nisam uvjerena, jer ona razina ispravki koju vi morate na ovom konkretnom doktoratu napraviti nije u razini niti jedne te, ne znam, tip Fellera, krivog zareza ili ne znam nije šta, krivo podebljano. Gospođo Puljak, Senat imenovao peteročlano povjerenstvo eksperte iz polja ekonomije. Zašto i to oni su dali svoj sud, a Senat je na temelju toga dao svoj sud. Nije naše da sumnjamo u mišljenje povjerenstva. Koliko ste dugo birali povjerenstvo, zašto ljudi nisu htjeli ulaziti u to povjerenstvo? Evo, reći ću vam zašto. Zašto? Ulazili prvo su, ali su davali ostavke. Dakle, prvo naše povjerenstvo od 5 članova je bilo tako da nijedan član nije bio s Osječkog ekonomskog fakulteta, a po pravilniku mogu biti svih 5. Nismo htjeli ni jednog. I gledali da nijedan član ne bude član HDZ-a, da nam nitko ne može ništa prigovoriti. Kad smo imenovali povjerenstvo, povjerenstvo dobije do maksimalno 60 dana rok da se očituje, da skenira, da razradi i da da mišljenje. Bili smo toliko kolegijalni prema medijima koji su tražili isti čas kad je Senat završio ko su tih 5 osoba imenom i prezimenom. Mi smo im odmah dali imena. Odmah su zvali od te osobe telefonom, osobe još nisu stigle dobiti ni rješenja da su imenovani u povjerenstvo i počeli su pritisi. Je li vi znate tko je kandidat, jeste li vi član HDZ-a, jeste li imali nešto u prošlosti s njima i tako dalje. Dame su se povukle iz tih povjerenstava zato što su djeca zvana, njihova maloljetna djeca kućama i traženi roditelji. Dakle, dotične nisu 3 noći spavale. Onda sam rekao, povucite se. I to je iz dana u dan bio takav medijski pritisak da su se neki od članova povjerenstva upravo zato povlačili. Onda ja uljudno nazovem novinara i kažem, je li vam u interesu da što prije imate mišljenje Senata? Je. Pa dajte i nama je to u interesu. Ajde, ostavite to povjerenstvo tih 60 dana, nek to odradi u miru i da to dobit ćete prvi, dakle, mišljenje, odnosno odluku Senata. Dakle, osnovni razlog je stalni medijski pritisak na članove povjerenstva koji su iz tih razloga i povlačili se i nisu htjeli probleme u privatnom životu, ne znam. Je li oni dobivaju neku naknadu za rad u tom povjerenstvu? Oni trebaju dobiti tu naknadu, da. Članovi povjerenstva? Tako je. Je li to neka naknada, mislim, za koje se isplati raditi ili... Ne, ni slučajno. Oni će dobiti nekakvu naknadu za obavljeni posao, ali to je simbolična naknada, nismo je još... Znači, to ne može biti motiv? Ne. Ne, pa zaista je bilo teško. A što ste tako osjetljivi, pa ste se zbog poziva novinara, pa eto, ako ih je novinar tražio, pa ih je zvao kuće, jer je našao telefonski broj u imeniku,
pa nisu bili doma, javila se njihova djeca. Što je to tako strašno da mora odustati od posla i ne može obaviti ono na što se obvezao da će obaviti? I onda jer je stvorio problem i fakultetu i sve učilištu time. Znam, a znate, kada jedan član povjerenstva koji je čak iz druge države dobija pozive i pitanja što ste vi radili prije 10-15 godina, kako ste došli na tu funkciju, je li vam pomogla vaša stranka? I razumijete u kom pravcu idu pritisci? Čovjek je zamoljen da ocijeni doktorat Vice Mihanovića, a ne da mu kopaju po prošlosti što je radio prije 15-10 godina. To je problem. I kaže čovjek, pa ja, meni to ne treba. Ja se zahvaljujem i idem. A mi svaki put kad promijenimo člana povjerenstva, moramo novom članu, odnosno povjerenstvu, dati opet 60 dana. I to tako ide. Koliko vas je ostavilo članova? Pa pet je na kraju, uvijek je pet članova. Moralo da, biti ali pet. Koliko ih je dalo ostavke? Pa sad bih morao zbrojiti 2, 3, 4, ja mislim. I onda ste mijenjali... Pa u dva puta smo mijenjali, čini mi se, da. Ali sjećate se slučaja Pave Barišića, bivšeg ministra. Dakle, oni se je zbog tog doktorata svoga povukao sa mjesta ministra. Ali Augsburg, ako se dobro sjećam, Augsburg je sveučilište koje je dalo mišljenje na to, je čekalo se na mišljenje sveučilišta nije 15 dana, tako je, nego par mjeseci. Nije to išlo tako brzo. A to su Nijemci u pitanju. I kad je sveučilište iz Njemačke poslalo svoj pravorijek, je li netko rekao nešto protiv toga? Nije plagijat, nije autoplagijat, točka. Dakle, ako je sveučilište Osijeku donijelo odluku na temelju pet eksperata iz polja ekonomije, ne može se u to miješati politika. I neće se miješati nijedan političar. Odgovorno tvrdim da se nije umiješao nijedan. 100%. Dobro, imate još nešto reći, gospođo Puljak, pa da privedemo kraj ovu točku. Ništa, očito ćemo kupa i špade. Ja opet kažem da je ovo sve bila stvar za raspraviti na odboru za znanost. Zaista, kažem opet, Osječkom sveučilištu je nanešena zaista velika šteta. Kažem, ovo je samo jedna stvar, bilo je i drugih slučajeva da ih sad ne otvaramo, ne samo... Koliko je Spličana doktoriralo? Za koliko je Spličana znate? Pa, ne može saborski odbor raspravljati o konkretnoj temi i o konkretnom naslovu. To ne može raspraviti saborski odbor. O svemu drugome možete. Naravno da ja... To je čisto rušenje autonomije sveučilišta. Ovako, ja u samom prijedlogu za tematsku sjednicu o... sam zapravo elaborirala zašto trebamo razgovarati o Osječkom sveučilištu, ne o pojedinačnom doktoratu, jer je, kažem, ukupna situacija je dovela do toga, sve ove afere u proteklom razdoblju su dovele do toga da je Osječko sveučilište došlo na loš glas. Kažem, opet to ne ide na čast svim vrijednim studentima, profesorima, doktorantima koji su do sad se trudili svim silama i svoj rad napravili. Gospođo Puljak, vi se stalno ponavljate, a nećete uopće da priznate da to se radi u svijetu i da je to legitimno. Ponavljate stalno istu priču. Recite, ok, vidim da je to u svijetu tako i da je to to. Ponavljam istu priču da ste se trebali pojaviti pred odborom za znanost, obrazovanje i kulturu, saborskim odborom, niste došli. A pitajte ostale rektore zašto se nisu prijavili. Došao prorektor Riječkog sveučilišta, je došla, rektorica se ispričala za drugih obaveza, prorektor Riječkog sveučilišta je bio, rektori ostalih ne znam, privatnih sveučilišta isto su tako bili, tri najveća sveučilišta nisu došli i to je imam ja jedno tragedija. Pitanje za vas, gospođo Puljak, pa da završimo. Što niste tu temu dali nekome drugome da je pokrene? S obzirom na to da je Vice Mihanović bio izravni konkurent vašem suprugu za gradonačelnika Splita, pa kad vi pokrećete tu temu, onda uvijek ima tu primjesu neke osobnosti, nekog osobnog animoziteta i onda na neki način otupljujete oštricu javnog interesa u tome. Da je to neko drugi pokrenuo, ne bi mu se mogao pripisivati taj osobni odnos. Pa ovako, ja mislim da ja sam mogla sam tu temu pokrenuti tijekom, predizborne kampanje, bila sam i tada članica odbora i mogli smo tada o tome pričati, nisam. Da. Sada su te priče, predizborna kampanja je završila, Vice Mihanović je, gradski vijećnik u
Splitu i radi na svom poslu, dakle nema više nikakvog odnosa između gradonačelnika Splita i njega, osim što je član gradskog vijeća. Dakle, nema, ali opet kažem, ovo Vice Mihanović je posljedica ili jedan od uzroka, a imate i niz drugih naslova koji su doveli, dakle, do toga da Osječko sveučilište na lošem glasu. Da. Okay. I zaista je u interesu svih, mogu reći, građana Hrvatske da se te stvari promijene. Je, hvala vam lijepa na uključenju. Mi nastavljamo. Sad ono pitanje, kakav je vaš osobni odnos? Činjenica je da je u tom doktoratu napisano svašta. Da se vidi da to nije napisano s pažnjom nekakvog odgovornog čovjeka kojem je stalo kako će njegov doktorat izgledati. Taj doktorat u gotovo svakom odlomku ima brojne tipfelere, gramatičke pogreške, nejasnoće, ko da je nogom napisano onako metaforički rečeno. I zbog toga će vjerojatno netko odgovarati na ekonomskom fakultetu jer su pokrenuti postupci. Kakav je vaš odnos prema tom? Prvo pitanje, jeste vi taj doktorat pročitali od prve do zadnje stranice? Ne. Čitao sam izvatke iz njega, citate iz doktorata, jedno 30-ak citata. Evo, da vam bude lakše, nisam ni ja. I nije vjerojatno nijedan član senata u Osijeku, osim možda dekana Crnkovića koji je jedin ekonomista u tome senatu. Zašto? Zato što, kako sam rekao, mi baš i ne razumijemo u taj doktorat. I nije naše da prosuđujemo. Ali je naše da formiramo povjerenstvo koje to zna. I što kaže Crnković? I Crnković je glasao onako kako je i većina u Senatu. Od 26 članova, dvojica su bila suzdržana. Imaju pravo biti suzdržani. Doktorat o kojem pričamo je napisan tako kako je napisan. Zamislite taj doktorat bez te rečenice koja nema glavu i rep. Uopće ne bi bilo olike prašine. Ona je mogla nastati, kao što je rekla kolegica Puljak, kao rezultat Google prevoditelja, kao copy-paste dijela rečenice upadne u drugu, pa nitko nije čitao, ili nedostatak lektoriranja. Nije bitno, mi ne ulazimo u to, ona je tu. Ali takvi pasusi, sad sam pokazao na jednom sveučilištu, cijeli pasus je krivo znanstveno interpretiran, spun pogrešaka. I cijeli pasus je zamijenjen. Oprostite, to tu stoji na vrhunskom europskom sveučilištu. Okay. Zašto je problem to? Ili gramatičke greške, tip feleri. To treba popraviti. Razjasnili smo, imat ćemo 12 minuta za sve ostale teme koje smo pripremili i o kojima smo se dogovarali, pa idemo prvo na PP, a onda ćemo o novim sveučilišnim studijima, o novim fakultetima koji se namjeravaju otvoriti, o članstvu sveučilištu Europskoj istraživačkoj mreži i tako dalje. 12 minuta. PP. Život donosi izazove, a novi Suzuki S-Cross rješenja. Zakoračite u svijet novih mogućnosti i osjetite njegovu dinamičnost, udobnost i svestranost. Njegovi brojni pametni sustavi i all-grip pogon na sve kotače šire vaše horizonte na najsigurniji način. Novi Suzuki S-Cross Hybrid. Suzuki. U sjeni velike pustolovine u Europu je zajedno s hrabrim istraživačem doplovila jedna ukrasna biljka – kukuruz. Taj podvig bio je povod nove velike avanture koja traje i danas. I kod nas, u Osijeku. OS hibridi kukuruza. Tvrtka Kanan je vodeći proizvođač snack proizvoda u Hrvatskoj. Proizvodni program čine krumpirov čips, stiksi, razne vrste flipsa, kokice i peleti. Respektabilan proizvodni proces, kvalitetni proizvodi i povoljne cijene rezultat su vodeće pozicije u proizvodnji čipsa i flipsa na hrvatskom tržištu. Vaš Kanan. Minuta do kraja. Dakle, koje nove sveučilišne programe i fakultete otvara Osječko sveučilište i kad?
Bit ćemo uskoro bogati za još jedan fakultet, to je fakultet turizma u Požegi. Veleučilište Požegi kao tako više neće biti veleučilište, postaje dio akademske osječke zajednice, zadržava svoju pravnu osobnost, dobro njima, dobro nama, jači smo, imat ćemo 800 studenata više i idemo dalje. Kad? Osim fakulteta, to je gotovo do jeseni. Logopedija, farmacija? Slijedi od 1.10. nadamo se i duboko smo uvjereni da ćemo krenuti s novim studijima farmacije i sa studijem edukacijske rehabilitacije. Sad koliko naša djeca, naši roditelji znaju kakav je to studij, to je studij u području edukacijske rehabilitacije njezinih disciplina kao što je oštećenje vida, oštećenje sluha, motoričke i kronične bolesti, intelektualne teškoće, višestruke teškoće u razvoju, poremećaj iz spektra autizma, teškoće u učenju. Jedino ovakav studij izvodi se u Zagrebu na edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu i mi planiramo upisati od jeseni prvu generaciju od 30 redovitih studenata, a na tržištu rada je deficit tog kadra. Sljedeće godine, znači godinu iza, planiramo pokrenuti studij logopedije. Isto tako deficitarni studij kojega nemamo na tržištu i vjerujemo da ćemo i to privesti kraju. Farmacija ide u suradnji Prehrambeno-tehnološkog i medicinskog fakulteta. Tako je. Medicinski već obrazuje prvu generaciju studenata na njemačkom jeziku. Hoće li se to nastaviti? Kakvi su dojmovi? Da, nastavit će se. Proživljavaju oni dječje bolesti, ali brzo će to proći. Naravno, svaki početak je težak, ali izrazito su studenti koji dolaze s područja Njemačke, Austrije i Švicarske izrazito zadovoljni. Ne mogu si pojmiti da Osijek tako otvoren, slobodan grad, da se mogu noću šetati po bilo kojem dijelu parka, grada, da ih nitko neće dirati, da im je smještaj odličan, a jeftin. Znači, bit će dobra reklama za sljedeće generacije. Medicinski fakultet, kad ga sad spominjemo, dobio novoga dekana. Prethodni dekan, Jure Mirat, bio ovdje u studiju. Jedna od naših tema je bila arhiva medicinskog fakulteta koju je zadržao bivši rektor. Dekan. Bivši dekan, gospodin Vrčev. I drži je na Fakultetu dentalne medicine i stomatologije i kad god nekom od profesora treba nešto iz arhive, mora ići na drugi fakultet po vlastitu arhivu, po dokumente iz vlastite arhive medicinskog fakulteta. Danas sam nazvao gospodina Mirata da ga pitam je li to vraćeno. On kaže, to kad je on bio dekan, to nije vraćeno, a ne zna ni da je vraćeno poslije. Aktualnog dekana Mihaljevića nisam uspio dobiti da ga pitam je li to vraćeno, ali po svemu sudeći nije. Zašto dekan Vrčev drži arhivu medicinskog fakulteta na drugom fakultetu dentalne medicine, a to ne vraća? To je tako jedan presedan. Nema razloga da je zadrži i on će tu arhivu vratiti ako je nije vratio. Je prenio kod osnivanja Fakulteta za dentalnu medicinu i zdravstvo iz razloga da te knjige vidi što je u razdiobnoj bilanci, da vidi što ide njima, što se treba vratiti. Pa malo dugo to gleda. A bio je s pozicije dekana, recimo na vlasti. Ali imali smo sastanak i rečeno je, dakle, ok, to što je tvoje ostaje na FDMZ-u, a ovo se vraća, arhiva se vraća. U stvari to je arhiva medicinskog fakulteta. A da, i već peta godina kako postoji. Tako ovaj je. Novi i fakultet. Mislim da su oni novi dekan Mihaljević u tom pravcu i sastali se, ali ne mogu reći da li je prebačena u ovom trenutku ili nije. Dobro, novi studentski dom napokon će izgleda otvoriti vrata krajem ovoga mjeseca. Imali smo emisiju Akademska četvrt, koga više o tomu zanima može pogledati na YouTube-u Osječke televizije gdje je prodekan Drago Šubarić puno toga rekao, pa samo kratko. Ono što je Šubarić rekao, ja neću sada ponavljati. Reći ću samo dakle da je sada tu ukupno 1500 kreveta u kampusu. Da mi s tim možemo, i pozivam sve studente od jeseni, odnosno od ovog ljeta, da se prijave za smještaj u studentskim domovima, jer možemo sve studente kojima je potreban smještaj u domovima smjestiti u domove. To će biti 550 kuna mjesečno. Znači, tu je sve plaćeno. Režijski troškovi,
struja, grijanje, hlađenje, sve, sve, sve. To je izuzetno bitno za studentski standard, za roditelje koji svoju djecu iz okolnih gradova, sela istoka Hrvatske šalju u Osijek. I zato trebaju se javiti. I druga stvar, dio soba ćemo iznajmiti Njemcima, studentima koji su došli iz Njemačke, po drugim naravno tarifama, većim tarifama, obzirom na njihovu platežnu moć. U natječajnoj dokumentaciji za rektora dobar dio ste posvetili međunarodnoj prepoznatljivosti sveučilišta. Je li članstvo u Europskoj istraživačkoj mreži dio te međunarodne prepoznatljivosti? Što uopće znači ta istraživačka mreža za Osječko sveučilište? Mogu reći da je to kruna te međunarodne aktivnosti. Europska istraživačka mreža obuhvaća 7 država, 7 sveučilišta, počev od Švedske, Njemačke, Francuske, Italije, Španjolske, Poljske. I do 22. ožujka sada ove godine završavamo sa prijavom ogromnog projekta čiji je budžet 9 miliona eura. I upravo kod te prijave, što prije rekao narod, dijelimo novce kao koliko će ko participirati u tom kolaču. Međutim, osim tog novčanog dijela, puno veći benefit je što ćemo zajedno sa tih još 6 sveučilišta iz ovih 6 država razvijati nove studijske programe, interdisciplinarne, međunarodne, na engleskom jeziku najvjerojatnije, što ćemo povećati Erasmus razmjenu, prije svega nastavnika između ovih sveučilišta i povećati vidljivost sveučilišta u europskom istraživačkom prostoru kroz nove zajedničke projekte, kroz nove zajedničke radove. Zaboravih upitati još jednu stvar oko Fakulteta dentalne medicine. Zašto je to jedini fakultet na kojemu studenti moraju plaćati godinu 70.000 kuna, dakle gotovo uz neke druge troškove koje imaju 10.000 eura plaćaju godinu, na drugim fakultetima država plaća studentima troškove studiranja? Ako se dobro sjećam, to je bio početak 2017. kada se odvajao Fakultet za dentalnu medicinu i zdravstvo, osnivao i prijavljivao taj studij prema Ministarstvu znanosti i obrazovanja. I imamo odluku ministarstva, povratnu odluku, gdje ministarstvo neće participirati troškove studija, nego da se studij okrene tržišnoj utakmici. Dakle, da upisujemo izvanredne studente. Onda funkcionira kao privatni praktički? Ne. Istina je dakle da kandidata ima, odakle djeci, ja ne ulazim u to, odakle djeci školarina, očigledno roditeljima je stalo da studiraju na Fakultetu za dentalnu medicinu i plaćaju tu školarinu, ali smo u pregovorima s ministarstvom, naravno, naši roditelji s istoka Hrvatske i Slavonije, Baranje, koje to žele, ne mogu. Tako je, s pravom se i bune, pa koliko toliko ne moraju svi biti izvareni, ali jedan dio, jedna kvota, mislim da će ministarstvo odobriti, treba ići kao redovna kvota na teret države. Ali zaposlenici dobivaju plaću iz državnog proračuna ili iz ovih sredstava koje naplate? Da, dobivaju plaću iz državnog proračuna. Onda su ipak na neki način i državni, odnosno i javni fakultet. Javis. Dok su dio sveučilišta. Tako je. Dobro. Uloga sveučilišta u razvojnoj strategiji UN-ovih ciljeva održanje održivog razvoja. Dakle, što sveučilište čini da bi zadovoljilo te UN-ove proklamirane razvojne ciljeve od boljih izvora energetskog korištenja, ekološkog odnosa prema poljoprivrednom zemljištu i proizvodnji hrane, u stvaranju bolje ekološke pismenosti itd. Ima li tu nekih? Naravno, naše sveučilište, naši fakulteti, upravo prateći te nove inovacijske studijske programe, inovativne studijske programe, na području Europske unije formiraju i osnivaju takove i kod nas. Recimo, najnoviji primjer je na našem Fakultetu agrobiotehničkih znanosti, upravo u fazi jedna velika reforma studijskih programa, inovativne biljne proizvodnje ili inovativnog stočarstva ili primjene dronova u poljoprivredi. A krenuo je na engleskom jeziku studijski program? Studij na engleskom je krenuo. Digitalizacija poljoprivredne proizvodnje, tako nekako? Tako je, još tri na ostala tri fakulteta prehranotehnološkom. Koliko? Građevinskom i
Medicinskom? Feritu. I feritu, da. A na medicinskom je studij medicine na njemačkom. Dakle, 4+1, mm-hmm. 5 studija na stranom. Da, samo ovi još čekaju. Građevinski još čeka, da. Ferit još čeka. I naravno sve ono što naši fakulteti rade, ona stručna djelatnost u suradnji sa gospodarstvom ide u ovom smjeru. Jer veliki sustavi, velika gospodarstva, pa i oni manji, da. Upravo traže ovakva rješenja u pravcu, dakle, zelene energije. Da, spominje se i uloga sveučilišta u razvoju lokalne zajednice. Imate li vi podatke o zapošljivosti diplomanata? U kojem roku i koliko posto ih se uspije zaposliti? To je obaveza praćenja zapošljivosti od strane svakog fakulteta. Znači, taj podatak se prikuplja svake godine i kako imamo periodičnu reakreditaciju svakih pet godina, to se iznosi kao podatak u reakreditaciji. Da. Evo za kraj, jer nam vrijeme upravo ističe, koliko su vam konkurencija veleučilišta i online sveučilišta? Koja su puno jeftinija i jeftini put za dolazak do diplome? Oni nama nikako ne mogu biti konkurencija u kvaliteti, daleko su ispod sveučilišta, ali, nažalost, to je ta nelojalna konkurencija koja odvlači potencijalne naše studente, odvlači djecu prema njihovim veleučilištima. Iz raznih razloga o kojima sad tu ne smijem baš pričati. A nema ni vremena. Hvala lijepo na dolasku. Molim, hvala vam. Hvala vam na pozornosti. Idući tjedan, prema sadašnjem dogovoru, ćemo imati relevantnog sugovornika za komentar vladinih energetskih mjera i šire problematike u tom smislu. Do tada, živi bili pa se vidjeli. Thank you.